Tako je dogovoreno na samom početku. Na samom početku je dogovoreno da će gospodin Spajić biti 2 godine, a da će 2 godine biti Mario Radić. Mario Radić je pustio još, ali Mario Radić će biti nositelj izborne, bit će nositelj izborne jedinice, to je njegov mandat, može doći u Sabor kad hoće. Nikakve zle krvi nema, nikakvih problema nema, prema tome Mario Radić će doći na njegov izborni mandat. Tako je dogovoreno, to je bit, tako je dogovoreno, tako je rečeno na samom početku, zapravo 2 godine, a evo vidimo 3 godine i još nešto je prošlo. Hoće biti predsjednik kluba? Molim? Hoće biti predsjednik kluba? Imamo u petak sastanak. Imamo u petak sastanak, pa ćemo dogovoriti predsjednik kluba i sve, dogovorit ćemo se. Nikakav problem, ja bi uvijek dao nekome ko najviše radi u sabornici, ko najviše točaka. Nisam ja, to je problem, nisam ja. Ja nikad sebe ne trpam u prvo mjesto, po meni je to kolega, na primjer, Dretar. Jako je aktivan, jako puno točaka je obradio, evo sad je u sabornici tamo, bori se, dok sam ja ovdje na tiskovnoj. Prema tome, evo po meni, moje osobno mišljenje, znači, evo, izlazim prije nego što smo imali sastanak, evo po meni bi ja bi dao kolegi Dretaru, jer je najveći radnik, najviše broj zakona je obradio kolega Dretar, to se vidi iz one statistike koja nije tajna. Odite na Sabor pa ćete vidjeti da je kolega Dretar najjači.